Mirsad Selimović, nezavisni kandidat za načelnika općine Kalesija, istakao je da građani Kalesije zaslužuju bolje, te da je kao kandidat okupio veliki broj ljudi koji su spremni svoje znanje i zvanje staviti na raspolaganje građanima. Slogan kampanje Srcem za Kalesiju, koje je stavljeno na desetine imena mladih ljudi koji su napustili ovo mjesto i Bosnu i Hercegovinu, najbolji je pokazatelj kako se tu živi, istakao je Selimović. Nudimo saradnju sa svim pojedincima, svim organizacijama koji žele da daju dobrobit i koji žele dobrobit ovoj općini Kalesija. Nudimo svom privrednom sektoru da se udružimo i da nađemo modus kako poboljšati radna mjesta i novi poslovni ambijent na području općine Kalesija. Nudimo bolju zdravstvenu zaštitu edukacijom zdravstvenog osoblja. Nudimo poljoprivrednicima da budu dostojanstveno nagrađeni za svaki proizvod. Mladim ljudima da budu zbrinuti sa ulice, da sportske klubove pokrenemo onako kako zaslužuju. Selimović je istakao da svojom kandidaturom želi vratiti vjeru da se i u ovoj općini može kvalitetnije živjeti.